smrknu agoniju, čovječe. Da si ti na tom križu tako razapet. I da ti je duša razapeta. Kako je to? Pokušaj se uživjeti. Zašto vam ovo govorim? Zamisli kako zlo mora biti veliko i jako. Da je onaj razbojnik slijede nadišao takvu patvu, čovječe, ja ti kažem, boli me zub, nemam volje ni za usta otvorit. Kakvo razmišljanje kad me nešto boli, jer nema ništa toliko egocentričnoga kao bol koja te usmjerava u tebe samoga. Da te ne boli zub, ne bi ni znao da ga imaš, jer ga ne osjetiš. Ali kad te boli, te kako si svjestan? Sad zamisli kako zlo mora biti jako, da taj razbojnik na križu nadigne svoju patnju i agoniju i još se usudi Krista napadat na križu. Pa to mora da je bilo valjda opsjednuće. Zadnjim snagama, glasa, ne znam, pluća je zlo kroz njega progovorilo. Ali ne zanima mene sad taj razbojnik. Mene zanimaju riječi onog drugog razbojnika na križu. Što je on Bogu svome rekao? Da li je rekao zadnje riječi njegove? Da li su bile: Isuse, oprosti mi? Ne. Je li rekao: Isuse, smiluj mi se? Ne. Je li rekao: Isuse, kajem se? Nije. Je li rekao: žao mi je? Biti razbojnik, ti mora da si gadne stvari u životu činio. Nije. Koju riječ je on uputio Bogu? Sjeti me se. Mi ovako možemo reći: ma gledaj, oholice, na kraju svega tako grešnoga života još se usuđuje mislit na sebe, pa sjeti me se. Mora da je jako vjerovao. Mora da je svo povjerenje tog trenutka dao u Boga. Ako je mogao reći riječ: sjeti me se. Što njemu moj Bog s križa odgovara? Ne za 3 dana. Ne malo u čistilište pa onda. Ne za par mjeseci. Ne. Još večeras biti ćeš sa mnom u raju. Ovo nisu moje izmišljotine. Ovo je istina Svetog pisma. Možeš li ti to vjerovati? Ako da, dobrodošao u svijet živih. Ako ne, ti sam sebi stvaraš svoje čistilište i svoj pakao. Ti sam sebi. Ovo je dolina suza. Ovo je tvoje čistilište. Da iste sekunde bomba atomska padne na sve nas ovdje. Ja znam gdje ću biti. Tamo gdje ti je srce, tamo je i tvoje blago. Ili tamo gdje ti je blago, tamo je tvoje srce. Ja znam gdje ću biti, jer toliko Bogu vjerujem. A ti bit ćeš tamo gdje je vjera tvoja, gdje je blago tvoje i gdje je srce tvoje. Ti sam stvaraš svoje čistilište. Ljudi, zato za života učini što je moguće. Jer kad dođe čas smrti ili tvoga suda, gotovo je. Možeš uplaćivati mi se zadušnice za života. Živima, a počeš i od sebe. Amen.